kompleksne tih do kraja se početi sa raščišćavanjem sveta je reka, gdje će utvrđena kolektivna i pojedinačna odgovornost svih komunista počeo sjećanje sa centralnom komitetu Savjeza komunista Makedonije i onih u rukovodnim strukturama u stogu i umjetnoj zajednici reka. Ovo je za strankama okupenje na proces komitetu poput izjavio član sjećanje sa centralnom komitetu Savjeza komunista u Vosnaju i Patrušu i Kopke, sve primjeno sa odobravanjem i odgovornosti. Prihvatio je dole uvjeravanje sa Kopkom i Kopkom.